Misa zadušnica za fra Luku Markešića bit će održana u utorak u 11. sati u crkvi samostana Svetog Ante u Sarajevu. Dva sata kasnije, dakle u 13. sati, na groblju Bare bit će obavljena i sahrana. Istaknuti Franjevac, profesor na Franjevačkoj teologiji u Sarajevu i predsjednik Hrvatskog narodnog vijeća Bosne i Hercegovine, fra Luka Markešić, preminuo je u noći sa četvrtka na petak. Rođen je u Rami, opština Prozor, 1937. godine. Bosanski Franjevac i sveštenik Luka Markešić je tokom 58 godina crkvene službe bio i poglavar, odnosno provincijal Bosne Srebrene od 1982. do 1991. godine. Bio je redovni profesor na Franjevačkoj teologiji u Sarajevu. Autor je više knjiga, tekstova, članaka i komentara iz oblasti teologije i društvenih zbivanja. Odlazak fra Luke Markešića gubitak je za cijelu Bosnu i Hercegovinu. Njegovom smrću izgubila je najprije provincija, Franjevačka provincija Bosna Srebrena, izgubio je HNV, Hrvatsko narodno vijeće, čiji je bio predsjednik, ali rekao bih izgubili su i svi ljudi dobre volje u ovoj zemlji. Fra Luka ostaće upamćen zbog mnogih dobrih stvari koje je učinio u životu. Mislim da se već sada slobodno može reći da je kao prijatelj bio iskren i odan. Kao svećenik bio je čovjek kojem ste se mogli zaista mirne duše povjeriti, tako da je oko sebe širio jednu klimu razumijevanja, povjerenja. Hrabro se borio protiv svih vrsta nacionalizma i mržnje koji su unesrećili ovu zemlju, te govorio da je traženje trećeg entiteta nastavak pogubne hrvatske politike, a tu politiku treba ostaviti. Onima kojima se ova zemlja ne sviđa, najbolje bi bilo da idu iz nje. Dijeljenje Bosne politički, realno i ljudski je nemoguće. To je protuprirodni čin i hvala Bogu da je tako. Niko ovdje nije pojedinačno ključ rješenja, ni Hrvati, ni Bošnjaci, ni Srbi, nego samo svi zajedno. To je zapravo ključ koji otvara tri brave za mir i budućnost ove zemlje. Podjela Bosne i Hercegovine na entitete je protiv prirode ove zemlje, protiv države Bosne i Hercegovine. Traženje trećeg entiteta je nastavak politike. Tu politiku treba ostaviti. Kao dugogodišnji predsjednik Hrvatskog narodnog vijeća, fra Luka Markešić borio se za opstojnost višenacionalne Bosne i Hercegovine.